Bog, danas ćemo razgovarati kako povećati apsorpciju vitamina D. Ne radi se samo o uzimanju više vitamina D ili povećanju boravka na suncu. Postoji mnogi dodatni načini kako da povećate iskoristivost D vitamina. Hajdemo sad skupa proći po redu stvari koje možete poboljšati kako bi pojačali apsorpciju D vitamina. Na prvom mjestu da li dovoljno vremena provodite vani na suncu. Ako ne, onda odite malo van i izložite se malo više lijepom vremenu i suncu. Isto tako i cink pomaže u apsorpciji D vitamina. Vitamin E je također jako važan pomoći oko apsorpcije D vitamina. Magnezij ćemo također uvrstiti na ovu listu. Osim što magnezij pomaže apsorpciji D vitamina, također pomaže i regulaciji kalcija u tijelu. Inače, kako je vitamin D napravljen od kolesterola, tako da ako idete na dijetu s niskim udjelom kolesterola ili pučki govoreći dijetu s niskim udjelom masnoća, može vam se desiti da iscrpite sirovine koje služe za stvaranje D vitamina. Sad, evo i zašto je bitno da imate određenu količinu prirodne masnoće po tijelu. Kolesterol koji se nalazi u vašoj koži, vaše tijelo pomoću sunca konvertira u vitamin D. Zato je jako važno da imate određen udio kolesterola u tijelu, kako bi proizveli prirodni vitamin D. Zato pacijenti koji dobivaju lijekove za snižavanje kolesterola često završavaju s bolovima u zglobovima. Jer kako lijek snižava kolesterol, tako s druge strane snižava i prirodnu proizvodnju vitamina D. Budući da ga tijelo više ne može proizvesti dovoljno u količini prirodnim putem, pa je onda nerijetki slučaj da se kod pacijenata uz lijek za snižavanje kolesterola propisuje i D vitamin. Ako već i uzimate D vitamin, bilo bi dobro da ga uzimate dok jedete. Zbog toga što je D vitamin takozvani masni vitamin, pa će se bolje apsorbirati u organizmu tijekom obroka. Ako uz to snizite razinu stresa, također ćete povećati iskorištavanje D vitamina. Konzumacija probiotika je također važna zbog toga što pomaže u recikliranju bile, a bile vam treba da izvučete D vitamin iz hrane koju konzumirate. Također intenzivne vježbe mogu vam pomoći u apsorpciji D vitamina. Boran vam također može pomoći u apsorpciji D vitamina, formaciji kostiju te u povećanju testosterona. Te za kraj vitamin K2 koji je stvarno važan kod D vitamina zbog toga što usko surađuje u balansiranju kalcija. Uz to, ako nemate dovoljno vitamina K2, onda se kalcij zna slegnuti na krivim mjestima u vašem organizmu. Također uzimanjem K2 vitamina pomažete sebi da vaše tijelo višak kalcija odvede u kosti gdje i treba biti. Kako bi spriječili nakupljanje kalcija u zglobovima i pomoću K2 vitamina ga spremili u kosti. K2 je također jako važan i kod sportaša kako bi povećali svoju izdržljivost tijekom izvođenja treninga, kako bi ih pomogao u izbacivanju energije iz mitohondrije. Ali u svakom slučaju evo to su osnovne smjernice koje možete napraviti kako bi si pomogli u apsorpciji D vitamina. Hvala vam na pažnji, vidimo se u idućem videu. Bog! Sviđa vam se ovaj video? Biće ih još. Pretplatite se tu, na naš kanal. Besplatno je. I naravno lajkajte. Hvala vam!